studenti samostalno, učenici dolaze dakle pratnji roditelja koji njihovi. Daroviti učenici i studenti te oni koji se obrazuju za deficitarna zanimanja potpisali su ugovore za dodjelu stipendija, a jedni od njih su Marina Kovačić te Maruje Žuvelek. Mislim, drago mi je da možemo dobiti ovakve stipendije čisto iz razloga za nas koji studiraju deficitarne zanimanje, da imamo nekakvo zanimanje, imamo nekakav poticaj tako teške smjerove završavati i na kraju krajeva da grad privuče što više mladih ljudi nazad kako bi mogli popuniti poslovnu kvotu. Pa za mene to je jedan veliki uspjeh zato što pomoće mi prilikom školovanja da se mogu priuštiti još neke stvari i jako je lijepo kad dobiješ stipendiju od Dubrovačko-neretvanske županije zašto znaš da tvoj uspjeh je stvarno nekome nešto znači u ovoj županiji. Župan Nikola Dobroslavić istaknuo je kako je vrlo važno ulagati u znanje. Pokazali ste da ste vrijedni, da ste pametni, da ste odlični u obavljanju onoga što je vaša zadaća u ovim godinama, a to je učenje, usvajanje novih znanja. Znanja su nam presudna u ovim vremenima. Uvijek su dakako i bila, ali sad posebno je to naglašeno u ovoj globalizaciji kad se natječemo sa cijelim svijetom, sa drugim državama, moramo imati visoko obrazovane ljude, pametne ljude, školovane ljude, obrazovane ljude. Županija je tako ove godine za tu svrhu izdvojila 860 tisuća kuna. Ja vam još jednom od srca svima skupa čestitam. Sigurna sam da će ova stipendija biti vam poticaj da nastavite biti jednako dobri kao što ste bili do sada, ako ne i bolji. Ja vas koristit ću priliku svima skupa čestitati Božić i sve najbolje u novoj godini. Ove školske godine potpisani su ugovori s 47 učenika, odnosno studenata, a nastavlja se stipendiranje iz prethodnih godina za njih još 56, odnosno ukupno 103 stipendije, što je 12 više nego lani.